Imam 9.82 plus i 1.85 plus 1 od 3. Ajmo, pišite brojeve od 1 do 9. Preloši. Hajduk Split kaže 6, 3, 4, 5, 6. Ajde, daj neki walkout barem. Evo ga, 18.8. Ovo već može. Ovo već može, ovo je već dobro. Josip kaže 1, ajde. Evo ga, Timodovik ili walkout. Realno Timodovikovi su vridniji, ja bih rekao. Koliko su Timodovikovi? Moglo je puno bolje. Sad je 3.85+. Molim te. Za ekipu nešto. Treba mi za tima. Opet ova 87. Uzet ću 86 Delihta. Ajmo small prime, ajde. 80+ zagarantiran. Francuska, CB. Bude ona ženska. Mislim da jeste. 18.8. Može. Renard. E, sad je pitanje imam li ja nju. Mislim da čak možda imam. Dobar walkout. Mislim da je čak možda imam. Nemam, dobro je. 84 pored. Ovo je. Ovo se zove pek. Ovo se zove pek. Otvaram, ajde. Portugal. CM Bernardo. Može. Još jedan walkout, brati. Još jedan 88 rated walkout. Samo da njega nemam. Dobija sam ga u zadnjih 10 dana jedno 4 puta sigurno. Dokad lajvaš negdje do 10. Dupli Bernardo. E, sad ćemo ga morati staviti u SBC. Sponzor današnjeg videa je Vavada. U opisu ovog videa i u komentarima imate link koji vas vodi na registraciju na Vavadu. Ako se registrirate preko ovog mog linka dobit ćete 100% bonusa na vašu prvu uplatu. Dakle, ako uplatite 100 eura dobit ćete još 100 eura koje ćete moći iskoristiti za igru. Također dobijate 100 besplatnih spinova i 10% cashbacka. A specijalno uz moj promo kod GOOOD dobijate i 50 free spinova u igri Pirates 2. Tako da obavezno posjetite Vavadu ako vam je dosadno i ako želite potencijalno zaraditi neki novac. Moram naglasiti da ovo nije za maloljetne osobe i da je isključivo za punoljetne osobe, odgovorne osobe koje znaju upravljati svojim novcem. Sada imate priliku vidjeti i moj dobitak koji sam ostvario na Vavadi. Ako i vi uspijete dobiti neki novac, vrlo lako ćete ga isplatiti u svega par minuta jer je Vavada dodala i novi način isplata. Prvi link u opisu, prvi link u komentarima, posjetite Vavadu. 81 puta 2, ajde. Evo ga nešto, evo ga nešto. CM. What the fuck je ovo? Timodovik, jel? Može. Koji je rating? 83, može Timodovik. Uvijek dobro došao. Može, 84 puta 3, ovo je jak pek. Nema ništa. Italija opet, Goldman, Donnarum. Može, walkout. Double walkout, iza. Hune Minson, može, sedmica. Mislio sam da ima veći rating. Može, 2.87, punimo se walkoutima. Uvijek je to dobro vidjeti. Može li za još jedan walkout možda? Ne može, 4. Čak ne znam da li da mi da Van Dijke. A realno Van Dijke je najbolje što možeš ovdje dobiti. Ako ne Van Dijke onda Dembele za klub. Ali vjerojatno ću dobiti Moratu. To je moj predikt. Ajmo Nizozemska. Engleska, Griliš. Sranje. Sranje vrate. Ali bar lipo izgleda kartica. 86 i walkout je. I walkout je tako da će i biti za SBC-a. Hoće ovi biti bolji od 82 puta. Opa, odmah walkout. Odmah bolje. Bolji od ovih 82+. Daj još jedan walkout sad, daj. Prizva ga. Što je Marezu Soči... A ovaj se brat napušava u Saudijskoj Arabiji nemilo. Gledaj ga na što liči. Prvi je bio solidan zapravo, dobili smo folera. Treba mi Lucio, znači Lucio-Ramireš. Ramireš, a Capdevila. Ramireš je najbolje što mogu dobiti. Na Kata ili Capdevila? Capdevila može. Futra je ok, da. Aj. 3, 4, sad. je! Tako je! Najbolje što sam mogao dobiti. Tuše ovo mi je tribalo. Lagani Ramireš. Brate, prvo krojev sad ovo. Peking. Trebali išta reći. Najbolje što sam mogao dobiti je, znači ovo sam tija. A 78 strength ima, brate. Nije on nema puno strength, ali lagani enkor na njega. Čak ne enkor. Čak ne enkor na njega, čak bi mu prije da nešto za pas i... Ne znam, sad ćemo vidjeti koji ćemo kem stanjem. Ko će sad letiti za ekipe, Modrić ili... Ili Sava. 440.000 coinsa košta. Prime goldove, to ćemo otvarat, ajmo prvo small prime gold, tradable. Evo ga, Francuska, kem. Lyon, što je ovo? Ko je ovo? Cherky. 84, what the fuck? Prvi Winter Wildcards i Cherky, ja mislim ja nešto, ime je moglo je dati ikonu neku. Jel on ima 5 skills, ali neće iza ništa ima loše ocjene. 5-5 je lik, pa što mu nisu dali malo jaču karticu? Dribbling mu dobar, ne trebaš mu dirati dribbling, strength ima 82. Ova kartica bila top da ima veći pace i shoot. Mogli su ga boostat malo bolje, realno. Small prime tradable, ajde baci zeleno. Inform. Može. Opet ovaj lik, može, 83. Čak je tradable inform. Ovo je čak možda isplativo prodat. Ali bi, vjerojatno ću ga zadržat. I iskoristit u... Za neki pack ili SBC. Mada, mogu uzeti na njemu 35.000 coinsa, brate. Zasad ću ga zadržat, ako mi baš bude treba inform. Onda ću ga iskoristiti, ako ne, prodat ću ga. 80 puta, još ovaj jedan. Ajde sada walkout neki, zeleno. Zeleno! Evo ga! Mnogo sam sretan u životu. Mnogo. Ja mislija Drogba. Još nije... Ovo nije ni ovaj novi promo, nego je ovo radioaktiv Zaha koji je u best of. Marino, hvala za follow, Karlo, hvala za follow. 83, Zaha. 3 vikut, 5 skills, ajde vadi ga, haj. Probat ćemo ga ko super sub, 75 balans. Strength neki ima, čak bi moga biti okej. Ajde, molim te, samo 85-ice i četvorke baci, aj please, i 6-ice. Nema ništa. 6-ni. Koji je ovo rating? Double walkout. 86-ica, a iza njega je... Oblak, 89, jel? 88 Oblak. Kako je opa. Ali dobro, aj. Dva walkouta, ali ne trebaju mi... Daj mi, ako ne bude sa 85-ice unutra, ubiću se. Jesi realan. Nijedna 85-ica, ali aj četvorke neke je dalo, nešto ćemo imat sad, valjda. Radi ste trevil, neću. Idemo normalno, ja ne znam ni koga sve mogu ovdje dobit. Valjda će dat nešto dobro, ajde. Sivo je... Jel ću ja dobit... I ja sam dobija Pedrija. Jel moguće? Minato je dobija Pedrija i ja ga dobijem, ali meni Pedri ne treba. Pedri će biti foder za ikon. Jedemo dan, ovo je L. Bacija sam fodere bez veze. Samo neveznog, brate, samo neveznog. Okej, kartica, ali... Ja imam bolje veznjake, tako da ovo je za mene foder. Od našeg ovog... Main. Iz previewa nisam dobija nikad ništa. Jel bi ovo mogao biti pareho možda walkout? Jel ovo walkout? Evo ga napokon, taman kad sam rekao da nisam dobija ništa.